back and forth your breath, and hang it dragging on. But it don't drink the road on down the street. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. I shot a man in Reno, just a bartender. He thought of me first and it was Iron Man. And I hit a whistle blowing, I hit my head in the back.
Thank you.
Ukrajina dostaje. Osnivanjem centra za gospodarenje otpadom koji ima u planu od 2005. godine, zbog kojega ćemo plaćati penale, prisustvovali smo i svjedočili i je postrojavao vijećnike HDZ-a da glasaju za sve ove loše planove. O tome smijemo sada javno govoriti i sve ove godine nisu bile uzalud. Zbog tog centra su ukidane vodozaštitne zone grada Zagreba na zagrebačkom vodonosniku. Zbog tog centra i nastavka njegove pljačke u interesu interesnih grupacija i pojedinaca su ukidane zone građevinskih područja, ukidane su zone kupa, sve kako bi mogao realizirati ovaj suludi projekt u nečijem privatnom interesu. Dosta je toga, dosta je. Nećeš nas uništiti kao što nikada nisi do sada svih ovih 15 godina. Jači smo nego ikad. Nećeš dovoziti tuđe smeće u Zagreb iz čitave županije. Nećeš ga voziti bez investicijske studije, zbog i kriminalne obmane Europske unije, kada to nisu naši novci. Sad je dosta. Nesumnjivo je da iza njega stoji što je sprega vlasti i privatnih interesa. Recite javno, mafija, opadna mafija koja iće interese provodi svih ovih godina. Uz podršku ministra zaštite okoliša svi vraćaju dugove da bi opstali na vlasti na nivou države. Sad je dosta. Zbog toga je Čović prešutio javnosti rano upozorenje Europske unije o centrima za gospodarenje otpadom. Krivnice potpisuje ugovore, pratimo ih godinama i nećemo stati. Zbog toga nije odgovorio na pitanje zašto je sa Bandićem održavao sastanke prije plana za gospodarenje otpadom. E sad je dosta. A Čoviću, njegovom prijatelju koji se kune u prijateljstvo, javno izriče kako je veliki prijatelj Milana Bandića, kako stvari u gradu Zagrebu savršeno funkcioniraju. Njegovi centri za gospodarenje otpadom će propasti jer nisu ono što je interes građana, nego interesne grupacije od 2005. godine. Prozivamo vladu koju smo pitali koja je strategija Republike Hrvatske predložena od njih u gospodarenju otpadom. Odgovor nismo dobili. Isto tako predlaže se Vlada Republike Hrvatske, to svi znate, predlaže neustavne zakone protiv kojih smo podnijeli ustavne tužbe. I naša je ustavna tužba protiv ove uredbe kojom grubo krše ustavni poredak. Gdje su te službe koje plaćamo? Gdje su ti pravnici i uredi za zakonodavstvo?
ih se taga ne može pljačkati, jer građani ne mogu kontrolirati svoje troškove. Što ćete nositi u te centre i voziti diljem Hrvatske? Ko će to platiti? Ko će platiti spaljivanje i nastanak goriva iz tih centara? Građani, plaćat ćemo skupe penale zbog njihovih privatnih i interesnih grupaških interesa. E, neće više ići. Završit ću sa jednom rečenicom. Možda nismo svjesni, borba kroz otpad je borba za najveća ustavom zagarantirana prava koja nam garantira ustav za europske direktive i vaša i naša prava. Zbog toga nećemo stati, a Ustavnom sudu požurujemo. Požurujemo obzirom na odredbe Ustavnog zakona da čim prije riješi i ustavnost zakona o održivom gospodarenju otpadom, iako je politički sud, vjerujemo da će imati snage da tome stane na kraj. Hvala vam Zagrebe, idemo dalje, idemo jači, sve bolji! Prije par godina u Remetinec. A ja imam jedan slogan za sve nas, a to je kad se riješimo ološa, riješit ćemo se smeća. I samo još jedno kvala, gospodo, dosta je, za koga? Nekoga mi smo spomenuli cijeli dan, a mislim da je jedino.